I stari ima jedan odličan simbol i to neću nikad zaboraviti, to je njegova originalna ideja i to je jedna od najboljih stvari koje sam čuo ikad u sportu općenito. Znaš zašto je zlato simbol pobjednika? Znaš zašto? Zašto? Zato jer je zlato otporno na sve. Znači, baciš zlato u more i poslije 3000 godina ga izvadiš van, obrišeš ga i sjaji. Zato jer zlatu ništa ne smeta. Zlatu, odnosno pobjedniku, a pobjednik je zlato, jel? On je otporan na ove stvari koje mu trebale smetati. Znači, on je otporan na novac, na slavu, na aute, na ženske i to. On je na to otporan. Drugo su ovi talenti i to koji su relativno rijetki, ne? Razumeš, da dođu daleko. Pa čak i oni na kraju krajeva moraju preći u rad. Ali ovi, recimo, prosječni ljudi koji ja i ti kuž, samo moraju se odupriti tom sjaju. I paziti na ono što je zapravo bitno.